Pozdrav! U ovom videu ću vam pokazati kako se ručno oprašuje indijanska banana ili asimina. Kod nje je potrebno to raditi zbog toga što pčele baš ne posjećuju muhe, jer nema taj karakterističan miris nekog cvijeća, nego više, pa ja bih ga opisao kao miris kvasca, a neki ga opisuju i kao miris trulog mesa i čak stavljaju u voćnjake sa asiminom komade mesa da privuče čim više muha, pa da onda one opraše te cvjetove. Inače, asimina nije samo oplodna vrsta, to jest postoje možda 2-3 sorte koje su samo oplodne, a jedna je ova Sunflower, jedna je Prima 1216 koja je u biti isto sjemenjak od sorte Sunflower, ali i kod njih je dobro da imate više sorata jer će biti bolji plodovi, bit će ih više i svakako posadite više sorata. A drugi problem je to što ženski i muški dio cvijeta ne dozrijevaju istovremeno, pa dok je tučak još dobar, dok se još može oprašiti, još nema cvjetnog praha u tom cvijetu, a kasnije dok već dozori toliko da ima cvjetnog praha, taj cvijet se više ne može oprašiti i u biti samo može poslužiti kao izvor cvjetnog praha za ostale cvjetove. Evo, uzeo sam jedan ovakav kist, treba biti čim više onaki mekan, najnježniji mogući. Ovi okrugli su bolji i treba biti jako čisti. I svakako si uzmite jednu posudicu gdje ćete onda taj pelud miješati jer je dobro preći po više stabala ako imate više sorata. Ja bih rekao čak 2 put, 3 put po svima preći da se taj pelud pomiješa i da svakako na isti cvijet dođe pelud od više sorata. Evo, pa idemo sad to oprašiti. Ovaj ovdje cvijet je već jako otvoren, znači da je već u drugoj muškoj fazi, ima već pelud, ali više se ne može oprašiti, pa sad ako je oprašen će biti ploda, ako ne, ne. I čak možete vidjeti da i muhe dosta okolo lijeću, pa su ga možda i one oprašile. Oprašuje se tako da uzmete taj kist, idete po sredini cvijeta, ne pregrubo, ali opet toliko da uzmete pelud. Evo, to je to. Nešto malo ga ima, uvijek je dobro onda se to u neku posudicu stavljati da se tu pelud miješa i tako sam prelaziti se po sljedećim cvjetovima. Evo tu malo, pa na ovaj cvijet. Ovaj cvijet je još zelen, pa je vjerojatno još u ženskoj fazi kad se može oprašiti. Evo sad ovdje gore. Inače, kod asimine je dobro to što ona, iako pomrzne, će potjerati nove cvjetove, pa će svakako biti nešto plodova. Biće i vjerojatno manje, ali će biti. Evo, ovog ovdje cvijeta u biti isto sada imam jako puno mušica, pa možda ne trebam to raditi kaj radim. U biti ne mušica, nego komaraca. Evo ovako. Ovdje je još jedan. Opa, nemojte da se vam to dogodi. Još tu gore mislim da ima i to je to za ovo stablo. Tako, evo i sad idemo na sljedeće stablo. Sljedeće je tu u blizini. Nema puno cvjetova jer bilo je mraza pa nije baš toliko cvjetova naraslo, ali nešto ipak je. Ovako. To je, mislim da je to. Dobro, i sad još idemo tamo do kraja vrta gdje ima još par stabala. Tu je još jedna, sorta je Davis. Ovako. Ovo je sad malo skriveni. Tako. Pa opet tu. U ovaj cvijet. Evo, ovo je manje stabla, ima čak više cvjetova nego ona tamo veća. Ovako. Treba okolo. Tako. To je to. I još zadnja stabla. Evo ovako. Ovo je vjerojatno još i nije zrela, ali budem svejedno. Pa onda kroz par dana opet.
Evo još ovdje dolje. Ovako. Evo, i to je to. I sad za par tjedana ćemo vidjeti da li smo uspjeli, ako se počnu razvijati plodovi. Još se nisu svi cvjetovi otvorili, možete vidjeti da ima još neki koji su skroz mali pupovi i to će biti vjerojatno, mislim sad ovisi o vremenu, ako će biti toplo možda i za 2 tjedna ili za tjedan i pol. Ako bude tak hladno kako je sad, pa ono kiša svaki drugi dan, možda i za mjesec dana. Pa onda treba jednostavno redovno tako sve prelaziti i najbolje je više puta sva stabla i nešto bi se trebalo zadržati, evo, to je to. Onda na jesen kad budu plodovi napravit ću još jedan video da vidite kako te sorte izgledaju i koja je najbolja i koju trebate posaditi. Evo, to je to za ovaj video. Nadam se da vam je bilo nešto korisno i ako imate asimine svakako iskoristite sad priliku i napravite to da probate barem neki plod da vidite kakva je to voćka. Ja sam već probao i meni je stvarno odlična. Ne zaboravite stisnuti na palac gore, pretplatite se na kanal i komentirajte ako vas još nešto posebno zanima. U biti zanima me koje sorte vi imate, evo skupljam sorte pa možda možemo i neku razmjenu dogovoriti ili tak nešto.